Evo, dakle, dobar dan, evo, pozdrav svima i dobrodošli na konferenciju na kojoj ću se osvrnuti evo, na ovaj prijedlog poreznih reformi koje su nedavno predstavljene, koje vlada predstavila, s posebnim naglaskom na dvije točke o kojima se možda nije toliko govorilo u javnosti, a to je raspodjela prihoda od poreza na nekretnine u ovom omjeru 80% lokalnim jedinicama, 20% državi i porezno oslobađanje povratnika u Hrvatsku. Dakle, o ovom omjeru 80-20 imamo jednu primjedbu zapravo na taj omjer, iako je točno dakle, da većina prihoda od poreza na nekretnine namjerava se ostaviti dakle, jedinicama lokalne samouprave, međutim, ovih 20% koji ide u državnu kasu, je li, po najavi ministra, služit će za takozvani, evo citiram, ispravak fiskalnih nejednakosti među općinama i gradovima. Što to u prijevodu znači? To znači da na ovaj način se podržava zapravo opstanak financijski neodrživih jedinica lokalne samouprave. Hrvatska ima 556 gradova i općina, odnosno 428 općina, od čega je po istraživanjima Ekonomskog instituta 60% tih jedinica lokalne samouprave ne pruža nikakvu javnu funkciju, što bi u prijevodu značilo, moglo bi ih se slobodno ukinuti. Dakle, u Hrvatskoj nemaju niti jednog proračunskog korisnika. Dakle, sav proračun tih općina, u drugim riječima, odlazi na plaće načelnika, na plaće administracije, jer nemaju vrtića, nemaju, dakle, ne pružaju osnovni pristup javnim uslugama svojim građanima. Nema vrtića, škole, zdravstvene ustanove, ničega. Dakle, ovaj porezni model zapravo financira politički nepotrebne jedinice njihovu administraciju umjesto da se usmjere na efikasniji teritorijalni ustroj koji bi donio veće koristi građanima. Znate i da je u prošlim proračunima bilo i predviđeno ona poticajna sredstva za takozvano funkcionalno ujedinjavanje, pa nije bilo neke prevelike koristi od toga. Mi kao Stranka Centar zalažemo se za drastično smanjenje broja općina i gradova na optimalnih negdje oko 120 jedinica koje bi mogli osigurati kvalitetne javne usluge. Ovakav sustav samo produbljuje postojeće nepravde. Da ovi 20% sredstava koje dolaze u državnu kasu da se usmjere na nekakve projekte koji su korisni općenito zajednici, zapravo ne bi imali nikakvih problema s time, međutim na ovaj način jednostavno se događa, ne znam, da građani Splita, Dubrovnika i tako dalje zapravo financiraju opstanak ovih nepotrebnih jedinica lokalne samouprave. Druga mjera koju ova vlada predlaže je mjera kojom bi povratnici u Hrvatsku bili oslobođeni plaćanja poreza na dohodak 5 godina s ciljem je li, poticanja povratka iseljenika. Isto tako smatramo da je ovo promašena mjera. Sva istraživanja pokazuju da ljudi ne napuštaju Hrvatsku zbog prevelike porezne presije, zbog nekakvih financijskih uvjeta, već zbog korupcije i kriminala koji vlada, zbog nejednakih uvjeta, dakle nejednakih pravila i prilika na tržištu rada. Dakle, naši ljudi bježe od korupcije i idu u zemlje u kojima su čak i veći troškovi života. Dakle, niste čuli nikoga da je došao natrag u Hrvatsku zato što su ovdje vrtići jeftini. Čak idu u zemlje u kojima su ono vrtići mjesečno po 1000-2000 eura, stanovi i nekretnine skuplje. Dakle, ljudi bježe od korupcije, ne bježe od porezne presije, pa tako i povratnici neće biti privučeni ovim poreznim olakšicama sve dok se ne riješe temeljni problemi društva, sve dok podobni vladaju, a ne sposobni. Kad govorimo o korupciji, ili stalno napominjemo kako borba protiv korupcije mora biti prioritet, međutim HDZ ne može uvjeriti nikoga da se bori protiv korupcije. Evo, vidjeli smo i ovih dana, dan za danom, nova uhićenja, nove optužbe HDZ-ovih članova radi korupcije, međutim sad ima i nova razina bezobrazluka, to je da su izgleda svi oni koji trebaju biti procesuirani upozoreni na vrijeme da se maknu sa svojih funkcija, dakle zapravo kako bi zaštitili i spriječili neki reputacijski rizik majke stranke. Dakle, smatramo evo ni ova mjera nije zaista dovoljna ni blizu je li, za rješavanje problema iseljavanja.
Pogledajte čak i što govori posebni savjetnik ministra demografije, ministra Šipića, Tado Jurić, koji isto tako naglašava da je osnovni problem zašto dolazi do iseljavanja, zašto smo od 90-ih godina do danas izgubili milijun ljudi, upravo zbog korupcije i nejednakih prilika na tržištu rada. Na kraju samo bih rekla da evo, ove reforme neće dovesti do smanjenje cijena nekretnina ili cijena stanova. Primjeri iz Europske unije, evo, kod uvođenja poreza na nekretnine, na primjer u Francuskoj, Španjolskoj, Ujedinjenom kraljevstvu, tu nije došlo do smanjenja cijena stanova. Dakle, porez na nekretnine sam po sebi nije doveo do tog smanjenja. U većini slučajeva cijene su ostale stabilne ili su čak i narasle zbog povećanog visokog interesa investitora, dok nije bilo nekih drugih mjera koje su to pratile. Potrebno je zapravo aktivno raditi na povećanju ponude stanova za dugoročni najam, odnosno poticanju izgradnje novih stambenih jedinica. Dakle, evo, da zaključim, ovakav prijedlog poreznih reformi ne nudi rješenja za ključne probleme s kojima se Hrvatska suočava. Kao što sam naglasila, jedan od ključnih problema je ono što je trebalo davno sagledati, problem velikog broja teritorijalnih jedinica koje opterećuju državni budžet, a uvođenje dodatnog poreza sigurno neće smanjiti cijenu nekretnina. Evo.